Kako iz HDZ-a tvrde, nezakonito zapošljavanje bivšeg županijskog pročelnika za kulturu Valerija Jurešića. Dinko Beaković otkrio izvor dokumenta koji prilaže kao dokaz nezakonitog zapošljavanja. Na prošlotjednoj županijskoj skupštini HDZ-ov vijećnik Dinko Beaković ponovno je otvorio raspravu o, kako tvrdi, nezakonitom zapošljavanju bivšeg pročelnika za kulturu Valerija Jurešića. Na skupštinu je došao s elektroničkim zapisom radnog staža bivšeg pročelnika, iz kojeg je vidljivo da on nije imao potrebno radno iskustvo za to mjesto. Župan Komadina ga je pitao otkud mu to. Ja ću vam samo reći koje izjave dao gospodin župan na skupštini. Kaže, što se tiče zapošljavanja, sve je odrađeno po zakonu i zapošljavanje i odluka o prekidu zapošljavanja. Druga sramotna izjava. A vi dokazujete odakle vam papiri sa Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i zašto vi iz HDZ-a imate te papire. Beaković je danas objasnio otkud mu taj elektronički zapis. Dala mu ga je Vedrana Spadoni, a našla ga je u spisu predmeta u kojem ju bivši pročelnik Jurešić tuži za klevetu. Ja sam jedna od 4 tuženika koje je Valerij Jurešić srušio zbog povrede časti i klevete, jer sam objavila da nije imao diplomu kad je dobio radno mjesto i to ispis elektronski je dio priloga kaznenog spisa. Ja sam napravila uvid u spisu u veljači 2019. Posnimila sam sve priloge i pronašla i ovaj. Ako institucije smatraju da sam povrijedio zakon objavivši ovaj dokument u javnosti, spreman sam snositi posljedice, poručio je Beaković. Ako sam ovaj dokument dao nezakonito medijima, ja ću snositi odgovornost, ali mislim da je u ovom slučaju istina puno važnija od toga da li je ovaj dokument trebalo podijeliti ili ne. Beaković tvrdi da je županijski proračun zapošljavanjem Valerija Jurešića oštećen za oko 1,5 milijuna kuna. I ovo nije moj sukob sa Valerijem Jurešićem, mene on kao pročelnik uopće ne zanima. Ovo je sukob sa Zlatkom Komadinom i sa županijskim službama koje su odradile sramotnu nezakonitost. Ovo je lakrdija. I to lakrdija ono do neba. Zbog ovog slučaja Dinko Beaković traži ostavku župana Zlatka Komadine.